Zagrebačkoj ljepotici Esplanadi je 101 godina, a još uvijek je ikona elegancije i arhitekture Art Decoa. Davne 1925. sagrađena je za putnike Orient Expressa na njihovom luksuznom putovanju od Pariza do Istanbula. U stoljeću njenog postojanja ovdje su boravile najveće svjetske face. Kraljica Elizabeta II. Je obožavala Esplanadinu kuhinju. Bio je tu i princ Albert od Monaka, 2 predsjednika, Nixon i Hruščov. Najveća glazbena imena: Louis Armstrong, Ella Fitzgerald, Maria Callas te Josephine Baker. Iz filmskog svijeta Orson Welles, Alfred Hitchcock te predivna Sophia Loren. Mislim da jelo po kojem je Esplanada zaista poznata su njihovi fenomenalni štrukli. Ja ih zbilja jako volim i danas ću pokušati napraviti štrukle kao Esplanadine. Radim tijesto za štrukle, znači ovo tijesto se treba zapravo jako miješati zato što se treba razviti gluten, jer gluten je taj koji će omogućiti da se tijesto jako tanko može razvući. I ono što je najvažnije kod ovog tijesta je da se ono dobro odmori. Ja ga znam čak napraviti pa i dan prije, ako ne i noć prije, ali 3-4 sata bi trebalo odstajati. I to ovako zamotano u foliju. Sad ću napraviti smjes od sira i jaja s kojom ću napuniti štrukle. Trebaju mi znači jaja koja ću ja malo istući tako da budu onako pljenasta, što će u konačnici napraviti tu smjesu onako malo prozračnijom. Ja ću sad njih prvo izmiksati tako da baš se onako zapljene i da se udvostruče. Sad ću ja njih pomiješati sa sirom, to je svježi kravlji sir kojeg sam ja ostavila isto preko noći da se odsjedi, da ne bi bio previše vodenast. I ja ću ga sada isto preko ovog sita lijepo protisnuti, što će isto doprinijeti da je sir onako prozračniji. Ako polako treba promiješati da sav taj zrak koji ste utukli u jaja sa mikserom ne izađe van. Evo, sad je to i ja ću sad to dosta dobro posoliti. Ako želite slatke štrukle, naravno onda umjesto soli koristite šećer ili može čak i med. Za mene je Esplanada najelegantnije mjesto u Zagrebu. Uvijek mi je poseban doživljaj doći tu na čaj ili na objed. Kuhari pod dirigentskom palicom moje drage imenjakinje, šefice Ane Grgić, sjajno kuhaju. Esplanada je važno mjesto svečanosti doživljaja moje obitelji. Tu su se vjenčali moja sestra Tanja i njen muž Ranko, i sjećam se kako sam na večeri obilazila kuhinju jer sam umirala od znatiželja od kuda dolaze svi ti divni tanjuri na naš stol. Tako da sam skoro pola večere provela u kuhinji sa tadašnjim glavnim šefom Ivicom Štrumom.
Sad ću ovo tijesto koje se dobro odmorilo razvući vrlo tanko. Recimo, baka je razvlačila tijesto, ali mama nije za štrudle. Mama je kupovala tijesto iz nekog razloga. Sir ću ovako rasporediti na kraj, po prilici slične veličine. Evo i sad ću ovo tijesto ovako preklopiti preko nadjeva sa oba dvije strane. Evo i sad ću ovako uz pomoć stolnjaka ih zamotati. Sad ću s pomoć ovog tanjurića napraviti štrukle. Sad ih idem prvo skuhati u slanoj kipućoj vodi. 1 minutu, 2 dok ne isplivaju na površini i onda ću ih posložiti u jednu vatrostalnu posudu koju ću premazati sa maslacem i zatim ću ih preliti sa vrhnjem. Može biti slatko ili kiselo kako preferirate. I sad štrukle idu u pećnicu na 190 stupnjeva na jedno 45 minuta ili dok odozgora ne dobiju lijepu zlatnu boju. Ovdje se jelovnici mijenjaju, a Espanadine fantastične štrukle ostaju kao prepoznatljivi klasik.